Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo baklavu po receptu moje svekrve. Baklava bude bogata i ukusna. Baklava je kraljica kolača i priprema se za praznike i posebne prilike. U nastavku ne propustite detalje pripreme koji su potrebni za dobru baklavu. Najprije pripremite 800 g mljevenih oraha, jedan dio sjeckanih i dodati 5 kašika šećera. Smjesu dobro promiješati. Nakon toga otopite 300 g putera. Sljedeće je pripremiti agdu ili sirup za baklavu. Pomiješati 1 kg šećera i 1200 ml vode. Kuhati 15 minuta. Pred kraj kuhanja dodati 4 kolutića limuna. I agdu ostavite da se hladi. Pripremite i 750 g jufki za baklavu. Potrebno je izrezati oblik tepsije u kojoj ćemo peći. Ovo je veličine 38 cm. Jufka bude stalno prekrivena kako se ne bi sušila. To su ti detalji na koje trebamo paziti prilikom pripreme. Dno tepsije premazati sa malo maslaca. I redati 4 lista jufki. Svaki list premazujemo sa malo maslaca. Na ovaj način možete isto pripremiti i baklavu u manju tepsiju. Svakako ćete smanjiti količinu jufki i oraha i agdu. I ostale sastojke prilagoditi. Slijedi slaganje baklave. Svaki list premazati sa malo maslaca i dodati dio oraha. Ovo će biti bogata baklava. Ovdje posebno pazite da orahe ravnomjerno rasporedite, posebno na krajeve tepsije. Paziti da ne ostanu praznine. To su detalji na koje trebamo paziti. Na početku potrošiti i sitne dijelove od jufki. Svaki put jufke premazati sa malo maslaca i rasporediti dio oraha. Hvala što pratite moj kanal. Ukoliko se još niste pretplatili, možete to učiniti sada. Podrška za rad i trud puno znači. Pišite nam odakle gledate, iz kojeg grada ili države. Drago mi je da se družimo po cijelom svijetu. Svaki put jufku poravnajte da baklava bude ravna, da ne ostanu grudvice. Lagano pritiskati da se orasi rasporedi. Na kraju ostavite 5 listova za prekriti baklavu. Svaki list premazati sa malo putera. Ponovo lagano poravnati i možemo završiti našu baklavu.
Na kraju stavljamo 4 lista. 5. list će biti zaštita. Pratite do kraja. Stavljamo zadnji 4. list jufke i ostalo je još izrezati baklavu. Baklavu možete rezati na više načina. Pogledajte kako sam to uradila. Na ovaj način sam dobila jednake baklave. Koristit ću ovaj mali lenjir. Za rezanje baklave potreban je i oštar nož. Uvijek mi je bio problem izrezati baklavu. Ovaj put sam našla ovaj način. Svakako vi to možete raditi i proizvoljno. Baklava također bude dobra i ukusna. Ovdje pazite, nakon što smo ravno izrezali redove, sad nakosimo i režemo da nam baklava bude u obliku romba. Na kraju baklavu premazati sa ostatkom otopljenog putera. I uvijek na kraju prekrijemo sa zaštitnim listom, kako bi baklava ispod zadržala lijepu zlatnu boju. Ovaj zadnji list možete premazati i sa malo ulja. Baklavu je potrebno dobro ispeći. Peći u zagrijanoj rerni na 200 stepeni 10 minuta. Nakon toga na 150 stepeni još 80 minuta. I još vruću baklavu zaliti hladnom agdom. Postepeno dodavati agdu da lagano upija. I baklavu ostavite da se ohladi na sobnoj temperaturi. Nakon toga poklopite. Tek nakon što prenoći, baklavu pakujem i stavljam u frižider. Na kraju dobili smo ukusnu, bogatu baklavu. Baklava po receptu moje svekrve. Nadam se da sam uspjela. Uz detaljnu pripremu i držeći se recepta ne možete pogriješiti.
Hvala na gledanju i puno pozdrava do idućeg videa.